Dobar dan svima, evo da vas pozdravim sve skupa ispred Sportskog saveza i organizacijskog odbora malo nogometne ligi mjesnih zajednica Ožujskoj 2015. u Širokom Brijegu. Ja vas se zahvalim što ste došli u ovako velikom broju ispred to izvlačenje za našu malu nogometnu ligu. Ove godine imamo u sustavu natjecanja jednu promjenu, imamo jednu novu mjesnu zajednicu, tako da smo ove godine u natjecanju sudjeluje 25 ekipa, nova mjesta zajednica Brij i sami tim došlo je do izmjena i u sustavu natjecanja, tako da ćemo ove godine imati 5 grupa po 5 ekipa, u drugi krug natjecanja idu 3 najbolje ekipe iz svih skupina i najbolja četvrta cjelokupno i cjelokupnije. Tako da se formira skupina od 16 ekipa i onda ide po kup sustavu natjecanja dalje. Evo što se tiče samog uvoda, to bilo to, ovdje je natjecateljska komisija malonogometne lige mjesne zajednice grada Širokog Brijega Ožujskog 2015. i oni će provesti ovo izvlačenje, naravno uz pomoć ovdje svih vas koji ćete pridonijeti da ovo izvlačenje bude transparentno, javno i svima. Evo, pretim, zvoni Galoću, predsjednik natjecateljske komisije. Ovako, ja vas pozdravljam. Ivan sve rekao što se tiče skupina, jedino ja mogu pročitati, ako ne znate, jako ste skupine. Prva je skupina Tučovic, Ljud, Dolazak, Čerin, Brković, Knješpolje, druga lijeva obala Trn, Jave, Grašnici, Varan, Gradac, treća Čeriga, Rudarac i Buhovo, Mokro, desna obala, četvrta Dušice, Opa, Ljubojići, Biograd, Izbično i peta Crnač, Prvo, Dobrić, Grabova, Draga, Crne, Lope, Privaj i Nova, Prijim. Ove godine ćemo početi malo s druge strane, počet ćemo od pete, jako sam skupine, tako čisto, to se uvijek bilo od prve, ove godine ćemo od pete. To je Crnač, Crnač, Provo, Dobrić, Grabova, Draga, Crne Loke, Kriva i Brijeg. Crnač, Dobrić, Privaj, Samo još nešto, ja znam da ste vi, većina vas ovo malo prelistali, pogledali, ako ima neki izmjena u vezi, to smo zadnji put govorili, u vezi ovih nekih disciplinskih tako stvari, kazni toga, uglavnom, svi ste upoznali. Crne Loke. Crne Loke znači A5. A5 je Crne Loke. Znači A5 Crne Loke. Da li je to znači? No, dosta ne, evo bio prvo. Pa ne, ali evo izvuci tomo ti prvo. Možemo. Sve je, možemo. Izvlačimo B5. Crnač. B5, Crnač. C5. Privaj. D5. Bri. Četvrta, Dušice, Poklaj,
Ljubotići, Biograci, Izbiš. Znači izvlačimo A4. Poklaj. E4. Thank you.
A1, kočeri. B1. Biće još to objavljeno naravno na stranicama, doći će svi obavijesti. Znači utakmice se igraju u ovom prvom krugu, 8, 9 i 10 sati su termini odigravanja. Evo, toliko da znate. Hvala lijepo što ste došli. 8, 9 i 10 sati su termini odigravanja. Evo upravo smo završili izvlačenje parova Novo nogometne lige mjesnih zajednica grada Širokog Brijega u Užujskoj 2015. Ekipe su podijeljene u 5 skupina, bilo 5 jakosti skupina, izvlače su prvo od najslabije skupine do najbolje. Evo kao što vidite ovdje, izučeni su parovi, grupe su otprilike podjednake, tako da će biti dosta zanimljivih utakmica. Nikome nije siguran put do finala i pecare. Tako da svi će imati svoju priliku, kroz najmanje 4 utakmice svaka ekipa će tražiti svoje mjesto među najboljih 16. Znači iz svih skupina idu drugi krug natjecanja, idu 3 najbolje ekipe i najbolja četvrta sve ukupno formiraju drugi krug natjecanja od 16 ekipa u kup sustavu. Izvlačenje je proteklo u jednom dobrom raspoloženju, napravili smo sve i liga starta 1.7. utakmice će se igrati u 8, 9, 10 sati. Na igrali su osnovne škole u Klancu, kao i svake godine do sad. Apeliram ekipama da sportskim ponašanjem osvjetlaju obraz svoje mjesne zajednice i na taj način dođu do željenog prolaza u drugu skupinu. Naravno svim gledateljima koji budu dolazili u Klanac, želim da oni svojim fair sportskim navijanjem doprinesu da to bude jedan veličanstven ugođaj kroz ljetne večeri u 7. mjesecu. Evo pozivam sve ovim putem da dođete u Klanac i da bodrite svoju mjesnu zajednicu. Hvala vam.